Audio inženjer čuje bolje nego što vi čujete. Ako ste recimo direktor, vaš posao je alocirati sredstva rada, kapital, kadar da bi se ostvario neki poslovni pothvat. Ako ste u marketingu, vaš posao je unaprijediti sadržaj proizvoda i oblikovati percepciju potencijalnih kupaca. Posao audio inženjera je, osim snimanja i miksanja materijala, čuti kako će se adaptirati zvuk na različite uređaje. Na TV, radio, različite smartfonove, zvučnike od kompa, slušalice. Ako ne razumijete što to znači miksanje zvuka, možda ćete čuti razliku između ostatka ovog voiceovera i ove bljuzge koju sada slušate. Audio inženjer će također voditi brigu oko navođenja spikera u procesu snimanja. Sad znate zašto se voiceover neće snimati preko mobitela, bez obzira kakva će nam biti tehnologija. Audio inženjer, koji je najčešće ujedno i producent, ima vrlo snažnu povezanost sa svakim aspektom zvuka u procesu snimanja. On zapravo stvara glazbeno djelo. It's all in the details. Sve u detaljima. Zato imajte povjerenja u kvalitetnu osobu za ovaj posao. Ako niste sigurni u koga se pouzdati, a spremni ste na potragu za najboljim, možete napraviti i sljedeću foru. Možete tražiti snimke od različitih audio inženjera, međusobno ih proslijediti, tražiti da vam komentiraju snimke i onda na temelju komentara procijeniti koji su najbolji. Naravno, neka vam pobliže objasne svoje komentare kako ne bi morali imati povjerenja u njihov prenapuhani ego. Na ovaj način imate proces eliminacije. Odvojite one koji stvarno drže do svog posla, za razliku od onih koji snimaju voiceover samo da usput zarade.